Pa vi znate i sami koliko puta smo već napravili korake i naša vlada u Orljavi, osigurali sredstvo, osigurali plaće. U krajnjoj liniji Orljava je praktički isplaćivala plaće zahvaljujući mjerama hrvatske vlade, naše vlade u zadnjih godinu i po dana. Ministar Horvat je bio tu, jučer je bio na sastanku, razgovarao je, predstavnici CERP-a razgovaraju. Prije ministra Horvata taj posao je radio ministar Banožić i on je dolazio ovdje i razgovarao je. Nama je u interesu da radna mjesta se sačuvaju, a da se pronaće strateški partner koji će moći na normalan način omogućiti funkcioniranje Orljave i zaposlenost vrijednih radnica koji ovdje rade. Tako da ja tu tezu o tome da se ne razgovara i ne bavi jednostavno ne prihvaćam jer nije točno. Pravo na prosvjed, apsolutno, to nije nikakav problem, ali baš da nakon što je ministar bio jučer ovdje, razgovarao i sa upravom i sa predstavnicima u konačnici i sindikata, to nije dobro. Treba reći istinu, a ne ono što nije istina. Ima interesa i o tome je bilo razgovora jučer i ministar Horvat će raditi na tome kao i drugi članovi vlade.